za zamjenu metlica brisača vjetrobranskog snakla. Uz uključen kontakt, a isključen motor, potpuno spuste polugu za upravljanje brisačima kako biste oslobodili metlice brisača od poklopca motora. Podignite ručicu brisača i pritisnite gumb kako biste oslobodili četkicu brisača. Da biste ponovno postavili, gurnite metlicu niz ručicu dok ne stigne do kopče. Provjerite je li pravilno zabravljena prije no što opet spustite ručicu brisača. Potom vratite polugu brisača u isključeni položaj.